Dobra večer. Dobro večer. Nedo Milenko, načelnik općine. Drago mi je. Došli. Poštovanje, živjeli, drago. Evo, to je naša Poštovanje, dobro domaćica iz večer. prostora. Dobro večer. Ja čekam ovdje. Ovo je kukiška maslina, a ja sam ovo dobio od gospodina Bandića. A ja poklanjam A kako ovo... je rodila ova? To je kukiško staro 300-400 godina. I ja vam to poklanjam. Hvala vam I lijepo. to ispred Vlade Čutuka, našega prijatelja zajedničkoga. Je, hvala lijepo. Martinović Ante. Drago mi je. Bog, cure. Bog. Jeste dobro? Biće pjesme, biće pjesme.